u Hrvatskoj jedna od najpopularnijih tema ovih dana, to je sportska televizija. Želim vam reći sljedeće. Prije svega mi smo, kao što vidite iz zapisnika sa prošle skupštine, mi smo se dogovorili da će, i naša je bila obveza, da skupštini danas prezentiramo informaciju o radu i problematici rada sportske televizije. Mi smo to i kanili učiniti, pripremili smo najveći dio tih materijala, no u međuvremenu se dogodila jedna situacija van naše kontrole, a to je da je Visoki upravni sud u Zagrebu povodom tužbe jednog splitskog trgovačkog društva, dakle nema veze s nama, poništio odluku o dodjeli koncesije iz 2010. godine prema svima. I tu je nastalo jedno potpuno novo i nama nepoznato pravno stanje. Agencija za elektronske medije, njeno vijeće je dodijelilo ponovo koncesiju sportskoj televiziji, ali čitav daljnji postupak zahtijeva jednu vrlo složenu i pažljivu pravnu obradu, jer se stvorila situacija za koju mi nismo znali da je uopće moguća i ne znamo kako će se ona reflektirati na rad televizije. Da bismo vas mogli o tome pravilno informirati, mi smo zauzeli stav da ćemo informaciju koju smo počeli pripremiti, da ćemo je nadopuniti sa mišljenjem naših odvjetničkih timova vezanih za ovu novu nastalu situaciju i da ćemo je prezentirati na sjednici skupštine koja će biti 18. prosinca. Nadamo se da će do tada taj pravni dio biti riješen. U svakom slučaju, kolegice i kolege, koliko nam je danas znano, mi ćemo morati sklopiti novi ugovor o djelovanju, što znači da ćemo morati svi zajedno se ponovo izjasniti, kao što smo se izjasnili 2010. godine, znači sve članice Hrvatskog olimpijskog odbora, Nacionalno vijeće za sport, ministarstvo i svi oni koji su klub olimpijaca, svi oni koji su se prvi put izjasnili oko toga. Prema tome, to je ono što mogu danas reći, bez obzira na sve ove natpise i stvari koje se događaju u javnoj sferi i medijskoj sferi. Televizija, kao što vidite, radi, emitira program i nadamo se da će tako biti i dalje. A ono što je vezano za njezin rad ćemo vam prezentirati, znači 18. prosinca, kada ćemo imati puno jasniju sliku oko toga. Evo, toliko vam mogu reći danas. Imali smo najbolju namjeru da to za danas pripremimo, ali dogodile se stvari koje su stvarno baš van naše kontrole.